Znači, predsjednik je postupio sukladno Ustavu i zakonu, raspisao izbore, sve je unutar rokova i po zakonu. Malo je netradicionalan izbor datuma, to je istina, ali mislim da će izbor sredine tjedna, točnije srijede, i pospješiti izlaznost, a možda i spriječiti neke moguće manipulacije sa izlaznošću, kao što smo i upozoravali godinama prije. Pa često smo gledali dolazak buseva iz susjednih država sa glasačima određenih stranaka, sada će to biti puno teže organizirati, vjerujem. Kome odgovara ovaj termin? Da li više odgovara opoziciji ili vladi? Kome bi mogao ići na ruku s obzirom da će kampanja relativno kratko trajati? Pa mislim da smo mi u kampanji već jako dugo, svi skupa, dakle i vladajući i opozicija, prema tome samo trajanje kampanja mislim da neće biti presudno. Ono što ja iščitavam iz predsjednikovog izbora datuma jest da je pokušao spriječiti da se dolazak borbenih zrakoplova koristi u svrhe predizborne promidžbe. Dakle, želio je da to bude što prije. Mislim da ne ide nikome na ruku, niti radi protiv nekoga, jer kažem, u kampanji smo već dugo, ljudima ponavljamo poruke, predstavljamo programe lagano, tako da kratka kampanja ne znači nužno da ide na korist, bilo vladajućima, bilo oporbi. Sve je manje više spremno, dakle još čekamo da finaliziramo moguću koaliciju i to je to, dakle mi smo u niskom startu već duže vrijeme. Da li mogu biti problema sa održavanjem izbora u srijedu zbog neradnog dana, dakle da li bi to moglo biti problem za privatnike, recimo budući da moraju svog radnicima dati neradan dan, da li bi mogu biti logistički problemi radi škola, vrtića, pa sigurno će stvoriti određene probleme, budući da kažem, ovo nije tradicionalan izbor dana, to je prije uvijek bila nedjelja, baš zbog toga što je već neradni dan, sigurno je da će možda stvoriti neke poteškoće, ali vjerujem, evo, građani će dobiti jedan dan slobodan, jedan dan ekstra ove godine, koji će nadam se potrošiti onda i da bi ispunili svoju građansku dužnost, tako da izlaznost može biti veća. Mi smo zadovoljni, dakle nama je svejedno koji god datum da je bio izabran, kao kažem, već dugo smo u kampanju, niskom smo u startu, tako da evo, jedva čekamo izbora. Ok, hvala vam.